Obvezni vojni rok, odnosno temeljno vojno osposobljavanje, trebalo bi započeti u siječnju sljedeće godine. I to na 3 lokacije. U Požegi, Kninu i ovdje gdje se ja sada nalazim, na vojnom poligonu Eugen Kvaternik u Slunju. Ovo iza mene bit će poligon na kojem će se odvijati praktični dio vojnog osposobljavanja. Mladići koji navrše 18 godina upisat će se u vojnu evidenciju, a sa 19 godina dobit će poziv u vojsku. Prva generacija novaka bit će oni rođeni 2007. godine. Nakon poziva slijedi obvezni liječnički pregled i dolazak u vojne objekte najbliže mjestu prebivališta. U jednom ciklusu od 2 mjeseca bit će 800 novaka, a takvih ciklusa godišnje bi trebalo biti 5. Ovdje u Slunju može se smjestiti maksimalno 200 polaznika. Kroz 2 mjeseca instruktori će se pobrinuti da znanja steknu kroz teoriju i praksu. Sama obuka je podijeljena dosta ujednačeno, 50% teorija, 50% praktično. Tako da će oni sve prolaziti prvo teoretski, pa onda praktično i kroz uvježbavanje steći nova iskustva, nova znanja. Prije svega naučiti se na suživot sa ljudima, mislim sa drugim kolegama, sam rad s oružjem, određene stavke znači vojničkog života koje nemaju mogućnost upoznati u civilstvu. Kroz teoriju će se učiti pravilnici i taktike, a onda slijede poligoni i obuka kako rukovati s oružjem, koje će svaki novak zadužiti. Govoreći, nije uopće potrebno da oni budu, nešto fizički pripremljeni. Bitno je da oni dođu, to je najbitnije za novaka. Znači, biti ovdje i drugo ćemo polako izgrađivati. A kada dođu, sve ih čeka spremno. Spavaonice s 10 do 18 kreveta, novi madraci i jastuci, a ne trebaju se brinuti ni oko opreme. Po dolasku svaki će novak dobiti sportsku opremu, vojnu uniformu, čizme, tenisice, kacigu, masku za lice, a iza ovih vrata čuvat će se njihove VHS puške. Možda nekima 2 mjeseca zvuče puno, no svaki je dan pomno isplaniran, a u slobodno vrijeme ni mobiteli nisu zabranjeni. 5:30 ili 6:00 ustajanje, poslije toga uređivanje prostorija, osobna higijena, kreće se znači sa jutarnjim kondicioniranjem, poslije toga doručak, jutarnje postrojavanje, podizanje zastave, poslije toga kreće obuka koja je naravno u nastavnim satima, tako do ručka, poslije ručka je slobodno vrijeme, ponovo popodnevna obuka, poslije popodnevne obuke večera, slobodno vrijeme, 10 sati navečer je mirozov, znači mogu ići na odmor i to je to. Ovim će putem svakog dana pješice novaci ići do kantine gdje će im se služiti jela. Da su počeci najizazovniji najbolje znaju Antonio i Martina koji su se dobrovoljno prijavili na služenje vojnog roka, nakon kojeg su ipak odlučili karijeru graditi u oružanim snagama. Imalo je svojih zahtjevnih faza, trebalo se prilagoditi na suživot sa nepoznatim ljudima u početku, sobe se dijele sa 10-15 tada nepoznatih dečkiju, ali brzo se ljudi upoznaju i jedan drugom pomognu u samoj toj prilagodbi. Na dragovoljno vojno osposobljavanje sam se prijavila 2016. U 19. naraštaju nas je bilo 100 žena i odlučila sam se jednostavno radi toga da sam htjela jedno novo iskustvo i izaći iz svoje komfort zone. Svoj profesionalni put u vojsci nakon temeljnog vojnog osposobljavanja moći će graditi svaki novak. Ukoliko se na to ne odluče, bit će raspoređeni u pričuvni sastav Hrvatske vojske.